James Allen, 10. lipnja. Istina je da je čovjek instrument misaonih sila, ili preciznije, čovjek jest sve ove sile, no one nisu slijepe, a on ih može drugačije usmjeriti. Ukratko, može preuzeti kontrolu nad sobom i ponovno izgraditi svoje navike. Naime, iako je istina i da je čovjek rođen s određenim karakterom, taj je karakter rezultat nebrojenih života tijekom kojih je polako bio izgrađivan s pomoću izbora i truda, a u ovom će životu biti znatno izmijenjen novim iskustvima. Bez obzira koliko čovjek naizgled bio potpuno bespomoćan pred tiranijom loše navike ili osobine, koje su u principu jedna te ista stvar, dok je god zdrav u glavi, može ostaviti i osloboditi se. Promjenom mentalnog stava mijenjamo karakter, navike i život. Tijelo je odraz uma